Kapica. Evo, ptičica, izvolite. Hajde, hajde, samo dođite i uzmite. Plave ptičice, uzmite. Evo vam i još, malene moje. Crvenkapice. Da, mama. Samo vi mirno jedite. Da, što je, mama? Molim te, učini nešto za mene. Odnesi baki ovu košaru s vinom i kolačima. Razboljela se, znaš, svakako bi trebalo otići do nje. I pazi da sve pojede, da što prije ozdravi, dobro? Baka će sigurno biti jako sretna. Dobro, ja sad idem. Čekaj malo, Crvenkapice. Nemoj zaboraviti, ne smiješ skretati s puta. Osobito ne u šumi, tamo nikako ne silazi sa staze. Razumijem, neću skretati s puta, obećavam da neću, mama. I kad budem u šumi, neću silaziti sa staze. Stvarno želim da baka brzo ozdravi. Idem sada. Bak! Pa, pa. Bak, patkice, bak! Prošlo vrijeme za klopu, a za mene ni ručka, ni doručka. Čak i da te pojedem, to mi neće napuniti želudac. Zato se opustim, mali. Današnji zečevi nemaju pojma što znači vjerovati vuku. O ti mali! Ušuti kucketalo! Ušuti već jednom! Dobar dan, mala vjeverice. Dobar dan, gospođo. O, dobar dan. Imaš prekrasnu crvenu kapicu. Da, poklonila mi ju je moja baka. Čenja! O, La, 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 la. Njam, njam. Povrće je puno vitamina i vrlo je zdravo. Ne smij se! Ti jedan! Zvuči ukusno. Vidi, vidi, moj ručak malo kasni, ali zato lijepo pjeva. Dobro, raspjevani ručak. Dobar dan, gospodine. A kamo si ti krenula? Idem posjetiti moju baku. To je baš lijepo od tebe. Ja idem posjeći drvo tu u blizini. Pođimo zajedno jer znaš, kažu da jedan zločesti vuk živi tu dole u šumi. No, idemo li onda? Idemo. Tu je zločesti vuk. Kakve gluposti priča. Previše je nešto prisan s mojim ručkom. Daj nestani već jednom. Znaš, ja sad moram ići na drugu stranu, a ti pazi na sebe. Hoću. Hvala vam, gospodine.
Samo ti skakući slatkišu, još malo pa ću te popapati. Čekaj malo, neće valjati ako se ponovo netko pojavi. Moram dobro razmisliti. O, crvenkapice. Ko je to? Ja sam dobri duh ove šume. Duh? A zar duhovi doista postoje? Naravno, dođi i pogledaj. Što je to? Pa ti si zapravo vuk! Ne. Hoćeš li mi nešto nažao učiniti? Ne plašiš se valjda mene? Jesi li ti onaj zločesti vuk? Ne, ja sam dobar vuk. Onda me ne plašiš. Dobro je, ali ja sam zabrinut jer kažu da ovdje živi zločesti vuk. Znaju me zamijeniti za njega, ali ja sam stvarno dobar vuk. Nego jesi ti rekla da ideš baki? Da, tako je. Kako ti to znaš? Priča se. Čuj, malo dalje ima jedan prekrasan cvijet. Pođi sa mnom da ti ga pokažem. Prekrasan cvijet. Da, prekrasan, sad ćeš vidjeti. Bakica će biti sretna kad joj donesem cvijet. Da, baka će biti sretna i ja ću biti A sretna. zašto ćeš ti biti sretan? A zar nije očito? Ako baka bude sretna, onda ćeš i ti biti sretna i svi ćemo biti sretni. Zaboravila sam. Što je sad bilo? Nemoj zaboraviti, ne smiješ skretati s puta. Osobito ne u šumi, tamo nikako ne silazi sa staze. Ja ne smijem ići. Mama mi je rekla da u šumi ne smijem nikako skretati sa staze. Te mame... To je, nešto si rekao? Ne, ali to nitko neće ni saznati ako ostane naša tajna. Uostalom, ovo je kratica do bake. A ima i puno cvijeća. Ali... Zar ne želiš vidjeti baku sretnu? Izvoli, baku. Zlato. Sve će biti u redu. Ako dođe netko zločest, ja ću ga pojesti. Hoću reći, idemo. Idemo ako nije predaleko. Ma kakvi. Idemo mi završiti s tim prije nego nam neko dođe. A s čim završiti? S jelom. Hoću reći, s branjem cvijeća. Gdje je to cvijeće? Tu malo dalje. Još smo preblizu cesti. Ovo meso izgleda vrlo mekano. I sočno. I debeljuškasto. Ne mogu si pomoći. Još nismo stigli. Ne. Što je bilo, vuče? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ne stignem u zadnje vrijeme vježbati. Stvarno, to nije dobro. Moraš puno jesti, a onda puno vježbati. Prvo znači moram jesti, zar ne? Što se zbilo, gospon Vuk? Spotaknuo sam se. Trebaš biti oprezan. Ne mogu više, odustajem. Što je bilo, vuče? Zar još nisi shvatila? Što je sad opet? Kako si, Crvenkapice? To je bilo opasno, zar ne? Hvala vam, gospodine. Glupo je ovako ulaziti u divljinu šume. Kamo si se to uputila? Htjela sam ići baki, ali onda... Bakina kuća, ona stri velika hrasta i onim lješnjacima kraj nje, je li tako?
Da, to je ta. Dođi, mala Crvenkapice, da te otpratim do kraja staze. I još nešto, moramo se riješiti tog vuka. I da znaš, od sad nadalje ne smiješ skretati s puta, dobro? Da. Stići ću prije njih. Bakica će biti predjelo, a Crvenkapica glavno jelo. Ko je to? Ja sam Crvenkapica, došla sam te obići, baka. Što je to s tvojim glasom? Prehlačena sam. Uđi, zlato, vrata su ti otključana. Samo brzo uđi, Crvenkapice. Tko je to tamo? Odlazi. Konačno. Evo je, ništa ne sluti. I tebe ću sad pojesti. Gle, vrata su širom otvorena. Pitam se što je. Bako! Bako, jesi li tu? Bak! Au, premaleno mi je. Ovo je jako čudno. Je li zaspala s otvorenim vratima? Bakice! Bako! Što je bilo, Bako? Pa ti si cijelo vrijeme ovdje. Što je, Bako moja? Zar se ne osjećaš dobro? Tako je, Crvenkapice. Nije mi uopće dobro. Nego priđi bliže da te bolje vidim. A što je ovo? Što je bilo, Crvenkapice? Bako, zašto imaš tako velike uši? Oh, Ej, a tek ruke! Otekle su mi zbog bolesti. Nego dođi, dušo, da te bolje vidim. Hoćeš li? Da, a čekaj malo. Au. Bako, popi lijek. Evo ovaj lijek. Ja ću ti pomoći. Malo je gorko, ali ćeš izdržati. Ne brini se za lijek, jer ja ću pojesti tebe. A to mi nije gorko. Praviš budalu od mene. Prestani, molim te. Odmah ću te sada pojesti. Pojeo sam tvoju baku i sad mi je zolo. Au, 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 au. Konačno mogu ručati. To baš nije dobro, bio sam tako gladan pa sam ih cijele progutao i sa curom trbuhu. Kakva li se to buka čuje?
Što je to? Nije li to kuća Crvenkapičine bake? I kakvo je to čudno hrkanje? Ima li koga doma? Jeste li dobro? Kakav pokvareni vuk, Crvenkapicu i bakicu. Sada ću te naučiti pameti. Proždrljivac, cijele ih je progutao. Crvenkapice, čekaj malo, sad ću ti pomoći. To je dobri lovac. Crvenkapice, si li dobro? Sve je u redu, ništa ti nije. Bako, jeste li vi dobro? Dobro sam, vi ste me spasili. Sve je u redu, Zlato. Mila bakice. Najprije moramo kazniti ovog zločestog vuka. Crvenkapice, vuk će sigurno ogladjeti jer smo mu ispraznili trbuh, zato odmah idi i donesi mi puno kamenja. Ovo nije dobro, sanjao sam grozan san. Nije mi dobro ovoliko pojesti. Čini se da sam loše sanjao, stvarno. Tako mi je žao, bako. Sve je krenulo po zlu jer nisam slušala mamine savjete. Nema veze, Zlato. Bitno je da smo žive i zdravi, da je sve prošlo. Da, bakice. Kako sam sretna.